A u Slavuj iz Vukevja sljedeći je izvođač večeras. Društvo je utemeljeno 1932. godine kao pjevačko društvo. Ovo društvo istražuje i njeguje običaje, pjesme, plesove, glazbu i nošnju svojeg zavičaja, ali i drugih dijelova Republike Hrvatske. Član je družine. Čuvari su to tradicije hrvatskih obiteljskih zadruga. Društvo nastupa na lokalnim i regionalnim smotrama, te je aktivni sudionik svih društvenih događanja svoje lokalne zajednice, čiju kulturu i tradiciju predstavljaju diljem Hrvatske. Organizator je božićnih i korizmenih koncerata. Koncert Idem dole u Posavinu, te dječjih susreta. Ženska vokalna skupina ovog društva, ili kako ih kod milja zovu Slavujke, otpjevat će večeras Gospod plač, tuge Marine. Kad su Isusa sa križa skinuli i u krilo majke mrtvo položili, zvezda moja, sinek moj, ah joj meni žalostno.